Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata i svi pridošli hodočasnici i ove će godine pod sloganom Mi ne zaboravljamo pješačiti od Osijeka do Vukovara. Kolona će se okupiti u kasne noćne sate 17. studenog da bi na sam dan sjećanja stigli u grad heroj. Poslije tog obraćanja i intoniranje himne pjevanja od strane Zrinskog pjevačkog društva uz kolonu kreće kolona negdje oko ponoći, bi trebala krenuti najkasnije 00:10 i normalno u koloni, kako sam rekao, su hodočasnici i naši ljudi voditelji puta. Tako. Kolona je osigurana u cijelom svom kretanju, znači 46 km do Vukovara. Sve uz pratnju policije, a bit će osigurana i okrijepa te prijevoz za one koji ne budu mogli hodati. Za sve hodočasnike je osiguran prijevoz za natrag do Osijeka. Do sljedećeg 20. hodočašća plan je napraviti film koji će objediniti sve važne informacije o Vukovaru nekada i sada. Istovremeno ćemo suočiti tu prošlost tragičnu od prije 30 godina sa ovim današnjim i nastojati kroz to naći jednu poveznicu koja mora uroditi ipak nekim drugim stavom, jer želimo, naravno, Vukovar je tu 365 dana. Iako se često voli reći kako su mladi generalno nezainteresirani i da ne znaju dovoljno o prošlosti, postotak mladih koji ipak sudjeluje u događanjima poput ovog dokazuje upravo suprotno. Ja sam prije 11 godina, točno 2010. godine, krenila sa grupicom od 10 učenika da bi se nama taj projekt toliko razbuktao i uključili su se učenici iz cijele Hrvatske. Dakle, nama dođu učenici iz Dalmacije, iz Zagreba da bi ovdje s nama krenili sa Zelenog polja i prehodali do Vukovara. I oni se automatski vrate nazad u svoje mjesto. Znači, oni imaju jedan dodatni napor da bi doputovali i da bi se vratili nazad. Cijeli program hodočašća 18.11. odvijat će se prema epidemiološkim mjerama.